U župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Dubravi već tradicionalno se posebnim slavljem obilježava blagdan Svetog Nikole biskupa. Trodnevna priprava za blagdan počela je u nedjelju 3. prosinca, a svetu misu je predslavio don Petar Palić, generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije, a sljedeća dva dana fra Rozo Brkić. Zadnjeg dana trodnevnice 5. prosinca, nakon svete mise upriličen je tradicionalni blagoslov kruha i susret djece sa Svetim Nikolom. Na sam blagdan, svečanu koncelebriranu svetu misu predslavio je monsinjor Vlado Košić, biskup sisački. Blagdan svetog Nikole već najavljuje upravo temu darivanja kao najvažniji bitni sadržaj Božića. Ipak, to nije darivanje i povezano s time kupovanje. Ludi marketing gdje se zbrajaju zarade i kada trgovci trljaju ruke, jer je to razvikano kao vrijeme kupovanja. Ne radi se o takvom darivanju. Riječ je o duhovnom daru koji je sam Bog učinio prema nama ljudima i što mi svake godine slavimo proslavom Božića, a na što nas upućuje i priprema upravo blagdan svetoga Nikole. Tako i sam materijalni dar, kakav bombon ili nekoć jabuka, orah, smokva ili kakva sitnica, znak su tog duhovnog dara, prijateljstva i ljubavi koji treba darivati po uzoru na samog Spasitelja, koji se sam darovao čovjeku kada se rodio kao ljudsko dijete u Betlehemu za nas ljude i za naše spasenje. Pitamo se danas što sve možemo darivati jedni drugima i na kraju samomu Bogu. O tome koliko se čovjek ponekad daje i s najvećom žrtvom, monsinjor Košić govorio je u primjeru nedavne smrti generala Praljka nakon izrečene mu presude u Hagu. Želio nam je darovati svoj život kao trajno upozorenje kako se ne smije dopuštati nepravda, jer se sijući nepravdu uvijek žanje smrt. Zar nije i naš gospodin Isus Krist dobrovoljno dao svoj život za nas da nas pouči kako je najveća ljubav upravo u darivanju života za prijatelje. A govorili su mu prolaznici kada je visio na križu, neka siđe s križa. I kao sin Boži on je to i mogao, ali nije želio jer je želio do kraja izvršiti volju očevu. Osobito ovaj blagdan slave vjernici porijeklom iz Janjeva, a posebnu povezanost Janjevaca sa svetim Nikolom pojasnio je njihov župnik. Krajem Drugog svjetskog rata, kada je blaženi kardinal Alojzije Stepinac osnivao župu svetog Mihajla, a iz koje su potekle sve ostale župe u Dubravi, želio je da se upravo na te prostore, da bi ih se spasilo, nasele obitelji s Kosova. Drugi vala njihova iseljavanja zbog rata zbio se 90-ih. Od kada su došli, oni su neizostavni dio naše župe, možemo reći onaj najbolji dio, jer njihova vjera, njihova poimanje obitelji, obiteljskog zajedništva, zajedništvo obitelji koje broji uvijek mnoštvo djece i privrženost gospodinu, osobito i svetom Nikoli, ih je sačuvala, ali su na određeni način po toj svojoj vjeri preporodili domaće stanovništvo i našu župu. I evo, otkako su oni prisutni ovdje među nama, naša župa postala brojnija, mnogo brojnija, ali vjerujem i mnogo vjernija. Evo, po tome treba doista zahvaliti svim vjernicima iz Janjeva. Vjernici iz Janjeva koji su se ovdje doselili u nekoliko navrata u Dubravi ovdje našog svetoga Mihajla i sada svetog Leopolda su, slobodno to smijem reći, najvitalniji dio župe, najzdraviji. Ovo je jedna mlada populacija, znano je da vjernici iz Janjeva imaju puno djece, posebice u ovim vremenima krize nataliteta, oni su uistinu velika dragocjena svima nama. Dvije, dakle, karakteristike su koje vrlo rado ističem večeras ovdje. To je prije svega njihova vjera, tradicionalna njihova vjera koja im je uvijek na prvom mjestu, i s druge strane njihova nacionalna svijest. Oni su pripadnici hrvatskog naroda, živjeli su daleko, gdje su bili ugraženi s nekoliko strana, ali upravo ove dvije činjenice, njihova
živa vjera, konkretna vjera koju žive u svojim obiteljima, drže do svojih običaja i tako dalje. I s druge strane, nacionalna svijest održala ih je da su sačuvali svoj identitet. To u dobroj mjeri čine i ovdje sada u Župi, gdje svakodnevno sudjeluju u životu Župe na različite načine. Mi smo zato Bogu zahvalni što imamo tako dobre vjernike ovdje koji svojim primjerom potiču i druge vjernike da sudjeluju u životu Župe. O teškim uvjetima boravka koji su snašli 41 obitelj s Kosova po dolasku u Hrvatsku, iako im je obećan pristojan život, te 18 godina čekanja svog krova nad glavom, prisjetio se i biskup Košić. Mogu reći da su to pobožni vjernici koji imaju puno djece i gaje jednu vedrinu, usprkos velikim teškoćama u kojima bi se možda neki drugi ljudi predali i posustali, oni su evo ustrajali u svim tim nevoljama i dalje napreduju i uklapaju se u župu, to je sada Župa Gora, gdje se za njih brine naš veličasni Paško. A za svoje duhovne pastire i sami su vjernici imali samo riječi zahvale. Biskupu Košiću za veliku hrabrost i obranu istine poklonili su sliku i monografiju o povijesti Janjeva, a provincijalu fra Juri Šarčeviću zahvalili što se po njemu ostvarila želja našeg svetog Leopolda Bogdana Mandića, te je svaki Hrvat imao priliku susresti se sa svojim nebeskim zaštitnikom. Važnost bivanja jakim u vjeri u današnje vrijeme, kao što su to mnogi za nas kroz povijest činili, naglasio je i član Župnog pastoralnog vijeća Pavao Palić. Na ovaj veliki blagdan svetoga Nikole biskupa, koji je očuvao malu janjevačku hrvatsku zajednicu više od 7 stoljeća na onim trusnim političkim prostorima Balkana, gdje je i naš sin fra Serafin Glasnović Kodić prošle godine proglašen blaženim, dao svoj život, bolje reći položio svoj život za Krista i crkvu, iz mržnje prema vjeri. Kao što je naš blaženi Alojzije Stepinac, kao što je i drugi sin, blaženi Don Anton Muzić, iz naše Letnice, hrvatske Letnice, također svoj život položio za Krista i crkvu. Ovu svečanu svetu misu pjesmom je pratio mješoviti pjevački zbor Janjevo, kojeg je osnovao još davne 1898. godine fra Franjo Brkić, hercegovački Franjevac, a sljedeće godine slavi 120. godišnjicu. Naša župa njeguje crkveno pjevanje i gotovo uz sitne male prekide od godinu i pol dana, dvije je imao pauzu i on kao takav egzistira, evo kao što ste i večeras imali prilike čuti. Zbor je njegovao u početku jednoglasno crkveno pučko pjevanje, da bi se kasnije nekih 30. godina omasovio i pretvorio u župni pjevački mješoviti zbor, koji sam ja kasnije naslijedio od svećenika koji su djelovali kod nas, redovnika svećenika Salezijanaca. A na ovom lijepom događaju čulo se ime Laudato televizije. Naime, u ovo nam drago vrijeme došašća, župljani ove župe svojom su nam podrškom, molitvenom i financijskom, dali do znanja da podupiru te da obiteljsku televiziju s kršćanskim vrijednostima žele i dalje imati. Sve više i više se gleda Laudato obiteljska televizija, a sve manje i manje ima onih koji su spremni dati financijsku potporu. Da bi Laudato obiteljska televizija mogla se boriti sa ovom neoliberalnom medijskom okupacijom duša, mi ju moramo podržati. Ako mi to nećemo kao katolici Hrvati učiniti, onda to nitko neće.